Dobar večer, 18 sati, počinje dnevnik N1. Burne reakcije na jučerašnji prijedlog zakonskog okvira za spašavanje velikih tvrtki koji je već prozvan Lex Agrokor. I dok premijer iz Rima poručuje da vlada radi maksimalno odgovorno, oporba tvrdi, ako to podrazumijeva da građani vraćaju dugove, neće proći. Evo što još izdvajamo u dnevniku. SDP i HNS postigli dogovor za Zagreb, Anka Mrak-Taritaš, zajednička kandidatkinja. Tu odluku mora još potvrditi gradski SDP idućega tjedna, u kojem tvrde nije riječ samo o formalnosti. U Rimu potpisana zajednička deklaracija. Budućnost Europe kao solidarne, konkurentne, socijalno odgovorne zajednice, čvrstih granica i jačom globalnom ulogom. Ipak skup čelnika pratili prosvjedi građana nezadovoljnih različitim politikama Unije. Obilježen dan Narcisa s ciljem osvještavanja javnosti o raku. Uz brojne liječnike i oboljele, Narcise okupile nikad veći broj političara. Kako bi spriječila štetu za dobavljače i zaštitila gospodarski sustav, vlada planira posebni zakon koji bi u slučaju pada u dugove osigurao uvjete za restrukturiranje velikih ugroženih kompanija. Iako to niko na vlasti neće glasno reći, jasno je da Hrvatska dobiva Lex Agrokor, prema kojem država ne bi ulazila u vlasništvo kompanije, ali bi proces transformacije držala pod kontrolom. Reakcije pljušte sa svih strana. Slično kao i najava vraćanja INE u hrvatsko vlasništvo, objavljena na Badnjak, u petak kasno poslije podne pred kraj radnog vremena, vlada najavljuje i zakon za pomoć sistemski važnim kompanijama koje ne mogu uredno otplaćivati svoje dugove. Svaka sličnost s nedavnim događajima sasvim je slučajna. Želim posebno naglasiti da ovaj zakon ne pripremamo specifično niti za Agrokor, niti za gospodina Ivicu Todorića, no ukoliko bi situacija u Agrokoru to zahtijevala ili u kojoj drugoj kompaniji ove veličine, tada bi se takav zakon mogao primijeniti i na njih. Prijedlog zakona primjenjivao bi se na kompanije prema dva kriterija, na one koje imaju više od milijardu eura duga, te na one koje zapošljavaju više od 8000 zaposlenika, bilo samostalno ili kao grupa. U toj drugoj kategoriji samo je jedna i najveća privatna, Konzum. Uz njega su još HEP, Hrvatska pošta i Zagrebački holding. Daj Bog da nas Dalićka spašava u gradu, jer onda ja ne bi radio svoj posao uz dužno štovanje prema potpredsjednici vlade. Kada bi ona počela spašavati Zagrebački holding, onda bi mi morali kupiti prnje iz grada Zagreba. Dok se ja na čelu grada Zagreba, to gospođa Dalić neće trebati. Ali da li će ona druge spašavati koga, na ono što je odgovorna, ja joj želim puno sreće na tom putu. I Bandiću je jasno što čeka vladu i premijera koji iz Rima objašnjava pripremu zakonskog okvira u kojem bi država u slučaju potrebe potaknula tri stvari. Jedan je prvo likvidnost kompanije, dva cjelovit plan njenog restrukturiranja i tri, njena dugoročna održivost. Za to postoje vrlo kvalitetne i korisne sugestije onih zemalja koje su susrele sa u određenom vremenu velikim kompanijama koje su bile u određenim poteškoćama. Šta ste ga već nazvali Lex Todorić? Možda je ljepši Lex Agrokor. Najveće oporbene stranke žele da u ovoj krizi država bude partner, ali crtu su jasno povukli. Da li to znači da će porezni obveznici, ako država preuzme dominantnu ulogu, plaćati cash flow ili plaćati tekuću likvidnost Agrokora? Ako je nekome palo na pamet da država i vlada imenuje upravu i da upravlja, a da onda građani Hrvatske vraćaju dugove nastali u Agrokoru, to se neće dogoditi. To u Saboru neće proći. Država ovdje mora biti aktivna, ali mora imati partnerski odnos sa drugim vjerovnicima. To je glavna mana. Dakle, to ne prolazi. No za čelnika HSS-a ne prolazi niti ovakav angažman države. Što bi trebala napraviti? To je privatno poduzeće. Da li smo mi još uvijek u socijalizmu da bi se vlada trebala brinuti za velike koncerne? Dakle, to je privatno poduzeće. Nažalost, nastalo privatizacijskom pljačkom. Osim žestokih optužbi, političari pozivaju Ivicu Todorića da se konačno obrati javnosti i objasni u kakvoj je situaciji Agrokor, te kako misli riješiti problem koji brine cijelu zemlju. On pak o svemu i dalje šuti. Antonio Zavada, N1 Zagreb.
Da oko novog prijedloga zakona ima niz nepoznanica, potvrdio je za N1 i bivši ministar gospodarstva Goranko Fižulić. Pa indikativno je mjesto i vrijeme, znači na koncu radnog tjedna, gotovo pred zatvaranje burze, objaviti jedan tako važan podatak da se sprema jedan zakon koji se tiče vrlo mala broja kompanija na koje se mogu nabrojiti na prste jedne ruke. Normalno da se to tiče u ovom trenutku isključivo i Agrokora. Znači ja gledam kao jednu vrstu pritiska vlade zapravo na vlasnika Agrokora da se što prije i u što kraćem roku dogovori sa ključnim vjerovnicima, u ovom slučaju sa ruskom Sberbankom, oko standstill aranžmana i financiranja u narednom kratkoročnom razdoblju. Mi ne znamo kolika je suradnja ovog trenutka između vlade i Sberbanke. Mi ne znamo da li je to koordinirano ili nije. Jer u krajnjoj liniji, ako se provede vladin prijedlog, onda Agrokoru po prirodi stvari ni ne treba svježi kapital u narednih godinu dana, jer se postojeće obaveze koje znači Agrokor ima zaleđuju do završetka cijelog restrukturiranja, a s obzirom na strukturu Agrokorovog poslovanja gdje je ključna djelatnost maloprodaja, dnevni keš će biti više nego dovoljan za financiranje svih obaveza u tom razdoblju. Znači, Agrokor, Sberbank i vlada u istom brodu, pa sad svi veslaju u istom smjeru. Ono što je po meni bitno pitanje za kompletan politički sustav je da zapravo mi stvaramo jedan posebni zakon, jedan lex specialis, i sa time vlada zapravo priznaje da kod nas nije uređeno na odgovarajući način cijelo to područje koje treba regulirati kada firme dođu u prezaduženost ili u teškoće. Jer mi smo izgubili u Hrvatskoj desetine i stotine tisuća radnih mjesta upravo zbog toga što stečajni zakon i predstečajne nagodbe nisu napravljene kako treba. A sada zapravo ne dajemo rješenje za sve, nego dajemo samo za jednog, makar i najvećeg dužnika, a to opet nije dobro i otvara cijeli niz pitanja zašto mi ni nakon 25 godina nismo kadri stvoriti odgovarajući zakonski mehanizam u koji omogućuje da tvrtke nastanu, rastu, a onda ako je tako tržište htjelo ili su pogrešno bile vođene, moraju završiti u nekoj vrsti restrukturiranja. Zašto? Zato ne postoji adekvatni zakonski okvir. Očaj stotinjak radnika Brodarskog instituta malo je ublažen, no nije nestao. Počeli su im stizati dijelovi dugovanog iznosa plaća, no institutu i dalje prijeti stečaj. A iako su nadležni ministri prošloga tjedna jasno i glasno obećali akciju, to se nije dogodilo. Niti je vlada imenovala novi nadzorni odbor, niti je taj odbor imenovao novu upravu. Aktualni direktor N1 televiziji priznao je priprema ostavku. Njihov brod i dalje plovi u istom smjeru. Plaće od prosinca lagano sjedaju radnicima koji je nisu dobivali 3 mjeseca, no ne zato što je račun instituta odblokiran, već zato što su tek sad dobili tu mogućnost. Pitaju se radnici zašto to nije moglo i ranije. Je li zbog neznanja ili možda pogodovanja? Činjenica da mi nesposobne uprave imamo već 20 i više godina, te uprave su dovele do ovoga, ali isto te uprave su postavili vlast države Hrvatske, određena ministarstva, od nadzornih odbora do uprava. Tako da mi ovdje vidimo namjeru da se nas postepeno uništava već godinama i zato sve sumnjamo u ove sve stvari, čak i ove, iako možda nije točno. Brodarski institut sve lošije posluje. Od 2011. do 2015. izmjenjivale su se godine koje su završavali u plusu i minusu. 2015. kada su se našli u sličnoj situaciji, dobili su jamstvo vlade Zorana Milanovića za kredit HBOR-a i tu godinu završili u minusu teškom 6 milijuna kuna. Tada je na ljeto došla i nova, današnja uprava. Kako je završila prošlu godinu, još se ne zna. FINA izvješće očekuje do kraja travnja. No u prosincu lani račun im je blokirala banka zbog kredita kojeg je ova uprava naslijedila. Prošlog je tjedna direktor rekao da imaju plan za deblokadu, te da rade na tome. U sav trud još uvijek nismo riješili pitanje blokade.
Prema razgovoru s partnerima šanse su relativno dobre, međutim šansa je šansa. Nije to situacija u kojoj bi se moglo nešto reći s garancijom. 100%-ni vlasnik je država, u skupštini ga predstavljaju tri ministarstva, a ministar državne imovine prošlog je tjedna jasno dao do znanja da nije zadovoljan radom ove uprave. Rješenje ove situacije vidi u novoj upravljačkoj strukturi. Mi smo sada u tijeku formiranja novog nadzornog odbora i na sljedećoj sjednici vlade bit će predložen novi nadzorni odbor. Odmah potom će biti skupština društva koja je od predstavnika Ministarstva znanosti i obrazovanja, Ministarstva gospodarstva i Ministarstva obrane. Skupština će imenovati nadzorni odbor, a nadzorni odbor će imenovati novu upravu i od nove uprave očekujemo bolje poslovanje Brodarskog instituta. No obećanje nije održano. Na ovoj tjednoj sjednici vlada se s Brodarskim institutom nije bavila. Nadzorni odbor nije imenovan, pa tako ni nova uprava. Zašto nije? Pitali smo Ministarstvo državne imovine. Baš kao i raniji upiti oko Brodarskog i ovaj je ostao neodgovoren. Radnici koji su prošlog tjedna jasno čuli ministra Marića sada su razočarani. Posebno kažu jer su svi za institut nadležni ministri sve znali još krajem prošle godine. Od tada oni se dogovaraju što će s nama. Od tada oni slažu novi nadzorni odbor. Od tada oni čine nešto. Tako da i ta stvar sumnjiva. Osim radnika, smjenu je očekivao i sam direktor. I onako je, kaže, imenovan privremeno pa se sve odužilo. Pričekat će još sljedeći tjedan, kaže, pa ako vlada ne povuče najavljeni potez, on će poslati ostavku. Pa izme da kažem, ja sam to pripremio. Međutim, trebalo bi biti barem, da kažem, neki način sigurni da će vlada postaviti novu upravu, jer postoji nekakav zakonski rok od 14-15 dana, netko međutim mora voditi tvrtku, jel? Međutim, mislim da kažem, ja sve više o tome razmišljam, ako ne reagiraju, da barem pokušam ubrzati proces, onda će neko morati nešto odlučiti. Takva ostavka i jedna plaća u džepu znaju radnici daleko od rješenja problema. Brodarski institut tone prema stečaju, a plovidbu je od nove godine napustilo desetak mladih inženjera. Njih 8 će, kažu radnici, i otići iz Hrvatske. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Čelnici 27 zemalja članica Europske unije potvrdili su Rimu da će nastaviti zajedno graditi EU i nakon izlaska Velike Britanije. U povodu 60. obljetnice potpisivanja rimskih ugovora, europski šefovi država i vlada istim perom, kao i utemeljitelji Europske zajednice, stavili su potpis na zajedničku deklaraciju. Vrijeme je sve samo neradosno. Unija suočena s dosad nezabilježenim izazovima. Brexitom, regionalnim sukobima unutar same Unije, terorizmom, rastućom migracijom, protekcionizmom, socijalnim i gospodarskim nejednakostima. Svečani summit održan u istoj prostoriji Kapitolskog muzeja u kojoj su prije 60 godina potpisani rimski ugovori. Čelnici smatraju kako je Europska unija i danas, kao i onda kada se Europa dizala iz pepela Drugog svjetskog rata, hrabar i dalekovidan pothvat. And so tell me. Zašto bi danas izgubili vjeru u svrhu jedinstva? Je li to stoga što je to postala naša stvarnost? Ili jer smo umorni od nje i zato što nam je dosadila? Europa kao politički entitet bit će ili ujedinjena ili je neće biti. U potpisanoj deklaraciji daju načelne obrise smjera kojim bi Unija trebala ići u sljedećih 10 godina. Solidarna, konkurentna, održiva, socijalno odgovorna, sigurna Europa čvrstih granica s jačom globalnom ulogom. Europa koja poštuje zajednička prava. Znači li to i Europa u više brzina? Europa različitih brzina ne znači da ne postoji ujedinjena Europa. Mi jasno kažemo kako želimo ići u istom smjeru i da postoje neke stvari oko kojih nema pregovora, poput jedinstvenog tržišta temeljnih sloboda, naših vrijednosti, slobode mišljenja, govora, medija i vjeroispovijesti. To nas čini jakima i oko toga nema kompromisa. U srijedu Velika Britanija pak službeno pokreće postupak Brexit. Za mjesec dana, povodom iste teme, novi izvanredni EU summit. Čekaju se predsjednički izbori u Francuskoj, kasnije ovog proljeća, i njemački parlamentarni u rujnu. Do kraja godine EU članice trebaju se izjasniti o njihovoj viziji budućnosti Unije. Sinoć pak svi u Vatikanu lideri slušaju papinu poruku.
Generacije su težile da vide pad simbola neprijateljstva, a danas govorimo kako da zaustavimo opasnosti našeg vremena, počevši s dugim redovima žena, muškaraca i djece, koji bježe od ratova i siromaštva, tražeći ništa drugo no budućnost za sebe i svoje voljene. Oblici populizma rastu na plodovima egoizma, koji zatvara ljude i ne daje im da gledaju dalje od svoje uske vizije. Potrebno je ponovno početi razmišljati evropski. Protiv različitih politika Unije i postupaka pojedinih država članica, na ulicama Rima i drugih europskih gradova danas prosvjeduju tisuće građana. Upravo onih kojima se, kažu čelnici, Europa mora vratiti i obratiti. Ivana Dragičević, N1. Nakon potpisivanja zajedničke deklaracije, premijer Andrej Plenković istaknuo je kako ambicioznim tekstom Europsko vijeće želi dati novi zamah razvoju europskog projekta. Posebno vrijednom stečevinom premijer smatra načelo solidarnosti koje je tvrdi vidljivo u svim europskim politikama. Dodao je kako poruka koja se danas šalje jest da 60 godina od temeljnog dokumenta europski lider imaju veliku odgovornost i za svoje građane i za europski projekt, te da je njegova vlada spremna suočiti se s tim izazovima. Nakon što se tjednima postavljalo pitanje hoće li kada biti postignut dogovor SDP-a i HNS-a oko zajedničkog izlaska i potpori Anki Mrak-Taritaš u Zagrebu, trakavice čini se okončana. Čini se jer odluku još treba potvrditi gradski SDP iz kojeg poručuju nije u pitanju samo formalnost. Iako su posjetili isti događaj, šef SDP-a Davor Bernardić i HNS-ova kandidatkinja za gradonačelnicu Zagreba Anka Mrak-Taritaš nisu se sreli. Dvije strane u fotofinišu su oko dogovora o zajedničkom izlasku na izbore. Predlažemo gradskom odboru da usvoji odluku o sklapanju koalicijskog sporazuma sa HNS-om i podršci kandidatkinji za gradonačelnicu Anki Mrak-Taritaš. Odluka je donesena na predsjedništvu zagrebačkog SDP-a sa 7 glasova za i 4 suzdržana. Detalje sporazuma nisu otkrili, no neslužbeno se doznaje da bi HNS u Skupštini grada trebalo pripasti 8, a SDP-u 15 mjesta. SDP bi dobio i predsjednika Skupštine te jednog zamjenika gradonačelnice. Pa mi nismo plesali ples. Mi smo se dogovarali na projektima i programima i nema tu, znate, ucjena s bilo kog prema bilo kom. Mi moramo se dogovoriti da je to zajednički dogovor i da zajednički možemo ići i to smo i napravili 99%. SDP se u pregovorima kako bi izborio što bolju poziciju navodno pozivao na rezultate lokalnih izbora 2013. kada je HNS osvojio 2 mjesta u Skupštini. No angažman Anke Mrak-Taritaš u lokalnoj politici tada nije bio ni na vidiku. HNS se pak pozivao na posljednje istraživanje u kojima jako dobro stoje. Mrak-Taritaš druga iza Milana Bandića, a HNS-ova lista osvaja tek nešto manje glasova od SDP-ove. Dogovor je sada nakon više tjedana ipak pri samome kraju. I opće je raspoloženje da idemo u koaliciju, da dogovori koje imamo treba provesti na svim razinama, a da eventualno još nekakve sporne ćemo riješiti u narednih par dana. Sporna mjesta. Koliko je spornih mjesta? Vrlo malo, vrlo malo. Govorimo o mjestu, da. Gradski četvrti mjesni odbori važni su jer bi u slučaju dobrog rezultata HNS znatno ojačao gradsku organizaciju, a u tim tijelima ranije gotovo da ih i nije bilo. U lokalnu izbornu utrku SDP i HNS zajedno će i na državnoj razini. U 80% gradova i županija u Hrvatskoj su se naše lokalne organizacije manje više dogovorile. Postoje mjesta gdje je zaključak bio da je veći interes da se jače identificira socijaldemokratska i liberalno-građanska politika. To je to. I vrlo vjerojatna suradnja poslije izbora. Politički protivnici dogovor u Zagrebu nazivaju podjelom političkog plijena. Vidimo isto tako da je tu bilo dosta odgađanja i odlaganja te odluke i to isključivo zbog podjele političkog plijena. Fotelje su podijeljene i mogu krenuti u kampanju. Sve još mora potvrditi gradski odbor SDP-a, iako i stranke kažu da je u teoriji moguće da se sporazum ne prihvati, takav scenarij ipak je najmanje izgledan. Očekuje se da sporazum bude potpisan do kraja idućega tjedna. Ana Mlinarić, N1, Zagreb.
Dugo nisu imali ni jednog kandidata, a kada su konačno odabrali Dragu Prgometa za Zagreb, HDZ se ponovno našao u mogućim problemima jer na gradonačelničku funkciju juriša i članica HDZ-ovog kluba nezavisna Bruna Esih. Sunčano subotnje prijepodne Prgomet je iskoristio za druženje sa svojim stranačkim kolegama i građanima. Ipak najviše je morao odgovarati na jedno pitanje. Ono o Bruni Esih, ali i činjenici da je Zlatku Hasanbegoviću žao što upravo ona nije kandidatkinja HDZ-a. Nisam baš siguran u zadnjim izjavama da je to tako rečeno. Mi smo velika stranka, ja duboko vjerujem da su neke procesi poput izbacivanja davno iza nas. Mi smo pokazali širinu, prihvaćamo različitost mišljenja, ali mislim da je gospodin Hasanbegović bio vrlo jasan jutros kad je rekao da je samo jedan kandidat Hrvatske demokratske zajednice. Ponavljam, HDZ je široka stranka, u njoj postoje ljudi koji imaju različita mišljenja o nekim svjetonazorskim pitanjima, ali takva je HDZ bio uvijek takav od svojih početaka. Mi smo danas stranka koja okuplja, a ne koja razdvaja. Kakvi sankcija? Kakvi sankcija? Mi ćemo kao stranka doista učiniti puno toga na ovim lokalnim izborima, daleko više nego što se očekuje, a vjerujte, u Zagrebu nas očekuje pobjeda i za listu i za mjesto gradonačelnika. Pa idemo se natjecati. Ono što je najvažnije, i evo kolega Prgomet, Hrvatska demokratska zajednica, idemo se natjecati idejama, rješenjima, programima, ja vjerujem ljudima, konceptima i iza toga da ljudi izaberu ono što je najbolje za grad Zagreb. Prije 7-8 mjeseci bili su parlamentarni izbori, imali smo isto odlične kandidate, odličan program i pobijedili smo. Ja smatram da danas također gospodin Prgomet je dobar kandidat, to je kandidat Hrvatske demokratske zajednice i ovih mjesec i pol dana njegova je sada zadaća kroz program, kroz ideje, kroz aktivnosti da ponudi ono što je najbolje za ljude u Zagrebu. Jučerašnja rasprava o arhivima u Saboru podijelila je očito HDZ i Most. Ministrica kulture koja sutra gostuje u TNT-u rekla je kako je došlo do određene kakofonije i da joj nije jasno zbog čega se Most odlučio samo na izmjene nekoliko članaka postojećeg zakona. Još jednom je ponovila kako vlada priprema cjeloviti zakon koji će u javnu raspravu ići za 2 do 3 tjedna i koji će riješiti niz kompleksnih pitanja kada su u pitanju arhivi. Nije željela polemizirati je li novi zakon uvod u svojevrsnu lustraciju. Jedno što je prijeporno je način na koji to treba napraviti. Vlada je ukazala na činjenicu da prijedlog koji je sada u Saboru, dakle izmjena i dopuna jednog manjeg broja članaka, jednostavno je u suprotnosti sa nizom hrvatskih zakona, ministrica, a posebno prije u onom dijelu kada se tiče zaštite osobnih podataka, gdje je zapravo izjednačena pozicija onih koji su bili progonitelji i onih koji su bili žrtve. I to je zapravo najspornije što bi, ako bi se ovakav prijedlog usvojio, a ja sam siguran da neće, da će on doživjeti izmjene, bilo u drugom čitanju kao izmjene i dopune ili ono što bi meni kao ministrici naravno bilo najprirodnije u okviru cjelovite izmjene zakona, treba s velikom pažnjom uzeti u obzir potrebu cjelovite zaštite osobnih podataka žrtve, jer u tim dosjeima su mnogi podaci koji su prikupljani i na nelegalne načine, možda je bilo i podmetanja, i nikako ne bi bilo dobro da ljudi koji su bili progonjeni u prošlom sustavu sada još jednom budu na takav način izloženi, oni ili članovi njihovih obitelji. Pa ja bih se ponovo vratila, ja sam ministrica kulture. Mi uređujemo cjelovito pitanje arhivske službe, arhivske djelatnosti i u sklopu s tim planiramo riješiti jedan problem koji nije samo problem arhivske struke, nego i širi društveni problem. Mi ćemo učiniti to da oni podaci koji trebaju biti dostupni, da budu dostupni. A o tome kako će tko to kasnije interpretirati, je li to početak ovoga ili onoga, ja bih to prepustila ljudima koji se s tim bave. Kao ministrica kulture stvarno imam jako puno i drugih tema, niti je to u mom djelokrugu, niti bih se bavila takvim špekulacijama.
Predsjednik SAD-a Donald Trump doživio je teški politički poraz nakon što je morao zatražiti od republikanaca da povuku nacrt zakona o reformi zdravstvenog sistema zbog nedovoljnog broja glasova. Američki mediji navode kako su na taj način republikanski lideri željeli izbjeći ponižavajući poraz američkog predsjednika. Republikanci su planirali jučer glasati o novom zakonu, a trebalo im je 216 glasova od 430 zastupnika Donjeg doma, koji ima 237 republikanaca i 193 demokrata. Odluka o povlačenju nacrta zakona donesena je kada se pokazalo da broj protivnika među republikancima prelazi 30, dok su svi demokrati bili protiv. Razočaran sam jer sam smatrao da to možemo postići, ali nisam utučen. Dugo sam u Kongresu, osvojio sam velike glasove, ali i gubio. Srećom, sada sam dio većine i mislim da ćemo eventualno uspjeti, samo ne danas. Danas je divan dan za našu zemlju. To je pobjeda. Ovo što se upravo dogodilo je slavlje za američki narod, za naše građane starije dobi, za sve one bolesne i za djecu, te za naše veterane. Turkish Airlines uveo zabranu većoj elektronici u kabinama svih svojih aviona koji napuštaju istambulski aerodrom Ataturk kao odgovor na nove ulazne restrikcije koje su nametnule Sjedinjene Države i Velika Britanija. Aviokompanija je uvela i uslugu koja putnicima dozvoljava korištenje laptopa i tableta sve dok se ne ukrcaju. Odluka SAD-a i Velike Britanije da zabrani uređaje veće od mobilnih telefona na letovima iz nekoliko država Bliskog Istoka i Sjeverne Afrike mogla bi posebno pogoditi Istanbul. Razlog tom su godine koje su proveli gradeći svoj položaj kako bi postali međunarodno čvorište. Vraćamo se domaćim temama. Stotinjak mještana Planog u Trogirskom zaleđu prosvjedovalo je danas protiv otvaranja novih i širenja postojećih kamenoloma u njihovu susjedstvu. Ako se njihovi zahtjevi ne ispune, upozoravaju, imat ćete zemlju, ali na njoj neće imati tko živjeti. Priču iz Dalmatinske zagore donosi Jelena Tešije. U Planom, koji je dio ekološke mreže zaštićenih područja Europske unije, umjesto vinograda i maslinika, rupe s kamenolomima. Zbog blizine njih čak 12, okolni stanovnici proživljavaju noćne more. Život uz kamenolome postao je nemoguć. Idu dizalice, idu bageri, mi svakodnevno ne možemo proći ni ući, niti naša djeca ne mogu proći ulicom ni u školu, ni iz škole od pustog saobraćaja. Da je prašina, buka, kamioni voze, ljudi oboljevaju, ne kažem da je to zbog kamenoloma, može to biti, ali činjenica je da ima puno oboljelih u ovom području. U sve to moraju zaboraviti na bavljenje ekološkom poljoprivredom, lovstvom i turizmom, sve redom djelatnosti od kojih su živjeli. Sada je prašina velika i išlo je to na masline i masline smo uvatili jednu godinu ovu bolest, drugu godinu onu bolest, tako da nema svrhe. Ovu godinu ja sam imao tu po 200-300 litara ulja, ovu godinu nisam imao nego 5 litara. Od gradova Trogira i Kaštela, na čijem je prostoru Plano, zato traže hitne izmjene prostornih planova. Da ne može doći dalje do otvaranja novih. Nije ovo nikakva pobuna zatvaranja protiv postojećih, kako se zna predstaviti, ali da ćemo kao mjesni odbor i građani traži da i oni rade u skladu sa zakonom, to hoće. A tražit će i detaljno istraživanje zraka i tla. A vaki ima ko zna koliko? A to je jedna. Nego? A ko zna koliko je pokopano? Strah i nezadovoljstvo u ovom dalmatinskom mjestu svakim su danom sve veći. Naša djeca su veća prioritet nego prioritet jednog pojedinca ili njih ljubođepova koji su prozivaju velikim Hrvatima, a uništavaju sve samo za svoje osobne interese. Neko mora o tome voditi računa, a jednostavno to se radi stihijski i to će nas uništiti. Znači, ako ćemo ići, ja iselit ćemo ovako, bez rata, bez ičega, iselit ćemo ovako. Jedan od investitora koji je dobio koncesiju za eksploataciju polja naglašava kako je kamenolom u skladu sa županijskim prostornim planom i svim ostalim zakonskim odredbama. Ljudi imaju pravo prosvjedovati, oni se bave tu poljoprivredom, bave se, međutim mi moramo svi na ovom prostoru živjeti, ali sukladno dokumentaciji koju izdaju relevantne institucije. Upravo su institucije one na koje stanovništvo apelira. Od svojih zahtjeva neće odustati. Ako ne nađu podršku i razumijevanje u Hrvatskoj, spremni su, kažu, pravdu tražiti i u Europi. Jelena Tešija, N1, Planom. Na čak 15 lokacija u Zagrebu obilježen je Dan Narcisa. Akcija kojom se želi pojačati osvještavanje javnosti o raku okupila je uz liječnike i oboljele i rekordan broj političara.
Žuti cvijet biserka drži u svojoj ruci kao simbol nade. Jedna je od preživjelih. Dijagnoza je bila invazivni karcinom dojke prvi gradus. I za 21 dan kad sam bila operirana 1.7. bio je drugi gradus. Što znači da sam tada odustala i da sam 6 mjeseci sačekala sljedeću kontrolu. Ne znam kako bi završila. Rak dojke bolest je koja se ne događa nekoj drugoj, već svakoj 11. ženi u Hrvatskoj. Evo, izvolite. Ja sam to prošla prije 25 godina i sve je završilo sretno. Doviđenja. Različitih su uzrasta, zanimanja i načina života i statistika kaže da će ih ove godine u Hrvatskoj od raka dojke umrijeti više od 1000. Da žene se prekasno javljaju. One se javljaju u stadiju bolesti koji zahtjeva složeniju terapiju. 3, 2, 1! Žuti baloni trebaju sve žene koje ih vide podsjetiti na značaj redovitog samopregleda i kontrolnih pregleda. Tanji je to spasilo život. Upravo na kontrolu, na poziv koji sam dobila kući od Hrvatskog zavoda za zdravstvo, mi je otkriven rak i liječena sam. Poziv na pregled dobila je upravo od Melite. U svlačionici skinete se dakle do pasa, namjesti vas tehničar, dakle vašu jednu dojku pa drugu dojku. Dojka se snimi u dvije projekcije, dakle u prednjostražnjoj projekciji i u lateralnoj projekciji. Naprave se 4 snimke i to je to. Neke žene taj jednostavni pregled nikad ne bi obavile da do njih nije došlo ovo vozilo. Već 12 godina obilazi Zagreb, ali i cijelu Hrvatsku. U sklopu programa preventivne mobilne mamografije pregledano je više od 43.000 žena. Nažalost, odaziv je samo 50-60% i time se spasi svake godine oko 700-800 života. Ako se sve žene odazovu s pozivom, spasi se dodatnih 400-500 života. Ono što on sa svog položaja ministra zdravstva može učiniti je smanjiti vrijeme da se dođe na red. Ljudi koji su oboljeli od karcinoma, ne govorim za sebe, moraju imati vezu da bi mogli u nekako normalno vrijeme obaviti pretragu, naručiti se za ultrazvuk, za mamografiju, za magnetsku rezonancu. Od veljače 2016. godine pa do danas doslovce su se udvostručile liste čekanja. Preživjele su tu da bi kupnjom buketa sad pomogle drugim ženama. Teško, emocije su jako teške, pogotovo na današnji dan kad mogu reći da sam zdrava. Zato Narcisa znači nada u cijelom svijetu. Nikolina Zavišić, N1 Zagreb. Hrvatska nogometna reprezentacija u kvalifikacijskoj utakmici za odlazak na svjetsko nogometno prvenstvo u Rusiji 2018. godine svladala u Zagrebu Ukrajinu sa 1-0. Strjelac jedinog gola bio je Nikola Kalinić u 38. minuti. Bila je to i prva domaća utakmica nakon 2 godine suspenzije s gledateljima na stadionu, a došlo ih je više od 27.000 koji su napravili lijepo ozračje bez ijednog izgreda. U preostale dvije utakmice u našoj skupini Turska je u Antaliji svladala Finsku s 2-0, dok je Island kao gost u skadru svladao Kosovo sa 2-1. Na polovici kvalifikacija Hrvatska je vodeća u skupini sa 13 bodova, dok je Ukrajina treća s 8. Hrvatska će sljedeću kvalifikacijsku igrati 11. lipnja na gostovanju kod Islanda u Reykjaviku. Kritike ovog nivoa nisu po meni na mjestu. Cijeli svjetski nogomet je negdje na granici regularnosti. Ljudi koji se bave nogometom i porijeklo njihovog novca nije uvijek najčistije, tako da mi nismo ni pozitivni ni negativni izuzetak. Nogomet je jako rijetko profitabilna djelatnost. Najveći svjetski klubovi su negativno posluju, tako da bez prege politike nogometa ne bi ni bilo. Stigli smo i do vremenske prognoze. Nakon lijepog vremena cijeloga tjedna, sutra stiže zahlađenje. Na koliko dugo znate, Ablažević? Dragi gledatelji, dobro vam večer. Odzvonilo je proljeću bez mane. Idući proljetni sati bit će sve tmurniji i noć pred nama bit će umjereno do pretežno oblačna na kopnu duž obale, uglavnom vedra, osobito Dalmaciji, dok će se sjevernom i srednjem Jadranu postepeno približavati oblaci. Sutra će upravo na moru biti najoblačnije, kišovito i pljuskovito. Uz grmljavinu vidimo munje su malo vjerojatne unutrašnjosti, unatoč tamnim oblacima iz kojih u goriju može sutra pasti i malo snijega. Kako dan bude odmicao, razvedrit će se uglavnom posvuda u zemlji, izuzmemo li gorje
i dio obale. Uz oblake iz kojih će padati kiša i snijeg, neugodan će sutra biti i vjetar, osobito bura pod Velebitom, sve jača nakon što zamijeni sjeverozapadnjak. Na kopnu će vidimo puhati uglavnom sjeverac i sjeveroistočnjak slabim do umjerenim intenzitetom. Strujanje uz naoblaku definirat će temperature tijekom noći i jutra uglavnom od 3 do 8 u unutrašnjosti, duž obale većinom od 10 do 13. Sutra će broj stupnjeva na moru biti pretežno od 14 do 18, drugdje niži, uglavnom od 8 do 13. U ponedjeljak će biti još malo hladnije, onda će u nastavku tjedna, kad se razvedri i vjetar oslabi, ponovno biti sve toplije, barem danju. Jutra će zbog vedrih noći biti dosta hladna i ponegdje će biti mraza, osim što se trebate pripremiti na osjetno svježije uvjete, osobito sutra i u ponedjeljak, promjena nastupa i kad je računanje vremena u pitanju. Noća su dva, svakako pomaknite kazaljke vaših satova unaprijed. Svi vi koji volite spavati, negodovat ćete možda zbog kraćeg sna, no razveselit će vas za dulje trajanje dana. Razlozi za slavlje su i više danjeg svjetla i ušteda električne energije. Uživajte. Bio je Dnevnik. U Dnevniku u 22 sata s vama će biti Ivana Stepanić. U međuvremenu sve najvažnije informacije dalje pratite na našem portalu, društvenim mrežama i mobilnoj aplikaciji. Hvala što ste bili s nama i doviđenja do sutra.